nadzorom prije 5 minuta i veli sve kompletno mora izvaditi. I on je zida, sve to kompletno, veli onda kad dođu, kad to izvade, onda će vidjeti šta će biti ovoga za da metamo. Evo, ovdje iza, sjedne i druge stranice. Da bi se on ovako uselio. Ako gospodin Hanžek misli sebi takvu kuću raditi, onda može i nama raditi. Ali sigurno ovakvu kuću neće sebi raditi. 100%. I nije tako kiša puno bio. Pa nije jako puno kiša bio. Gle, ona se je natrla prije dva dana. I ovo sad što legla je leglo i sam... I ruka, znaš. Ali... Gle, kako je otpao. Ne, ne smiješ trgati ruša, pa to je gotovo. Pa to se radi. Ajde poslijem je ovaj kutnik ovdje, kako je već pohrđao, ugrađen je prije. Oba dva su. Nema mjesta za... Ohohoj! Miline! Ure miline, a? Jeven ti švam, majko.